Dobrodošli u novu epizodu. Danas radimo unboxing i review, pregled, pokazivanje jednog veoma zanimljivog uređaja koji mi je se dosta svidio i za kojeg mislim da mi može dosta pomoći u nekakvim mojim aktivnostima u buduće. No prije nego što krenemo, želim na brzinu da vas podsjetim da vašu podršku našem radu možete dati kroz pretplatu na naš kanal. Pretplata subscribe je besplatna, vas ništa ne košta, a nama zaista mnogo znači. No da ne dužimo, pretpostavljam da ste vi već kliknuli na to dugme subscribe i dali nam podršku, idemo da vidimo o kojem se uređaj danas radi i koji to uređaj danas predstavljamo. razvojem tehnologije dolazi do pametnih mobitela do pametnih televizora a jedan od segmenata koji je doživio zaista veliki razvoj su i pametni satovi u početku sam mislio da je to samo neki modni detalj no međutim sagledavši malo karakteristike odlučio sam se da nabavim jedan od tih za koji sam koji sam izabrao prvenstveno iz razloga što ima određene specifikacije koje su malo drugačije od drugih, a e, za tu svoju kategoriju i nije preskup. No, specifikacije ćemo malo kasnije. E, danas predstavljamo Amazfit GTS pametni sat. Ovaj pametni sat e, je cijene nekakve oko 100 eura, Znači nije najfTini nije, nije tipa narkvica i tako dalje, sportska, a nije ni ona, ona vrhunska premium kategorija koja ide i 300 i više eura. Pogledajmo šta se nalazi u pakovanju i da možemo onda prijeći na opis sata, zašto sam baš ovaj sat izabrao i u koju svrhu ga planiram koristiti. Znači, u jednoj sasvim urednoj, interesantnoj, čak bi rekao ovako modernoj ambalaži. Dolazi sat. E, otvaranjem dobijamo evo, ovo čak podsjeća i na neki nakit ili na neki klasični sat. Zaista lijepo urađeno. I kad se otvori dođemo do do sata. E, Izvadit ćemo sad, da vidimo šta još dođe uz njega. Evo, malo da ovo otvorimo. Ovdje evo vidimo da ima još nešto tu dole. Naravno, tu je punjač. I ovako, dosta podebelo uputstvo. To je to otprilike što dođe u ambalaži. U stvari, da evo, dobijete, znači, sat i punjač. Punjač je specifičan. Za punjenje ovog sata možete koristiti ili laptop, a možete koristiti i bilo koji standardni punjač za mobitel koji ima USB priključak, a s druge strane, se nalazi specifičan konektor magnetnog tipa i to je to punjenje tako da je to doista jednostavno s tim naravno da je specifično, nije univerzalno te ove, treba malo odračuna o ovom konektoru što se samog sata tiče znači oblik sata je četvrtast neko pretpostavljam da više voli oblik standardnog sata Neko voli više onaj sportski model kao, kao narkvicu. Meni lično ovaj, ova forma ekrana savršeno odgovara zato što je tu moguće da se svi podaci potrebni prikažu, a da su dovoljno veliki i da su dovoljno vidljivi. A fit GTS ima dvije stvari koje su meni zaista bitne. Prva i osnovna stvar, ovaj sat ima e, svoj ugrađeni GPS, što znači da e, kod korištenja ovog sata ne morate imati e, povezan mobitel preko Bluetooth veze. Naravno, aplikacija e, dolazi, odnosno aplikacija se preuzme na mobitel i na nju se skidaju podaci, no međutim bilo koju vašu aktivnost, da li je to e, klasični workout, trčanje na traci, trčanje u prirodi, vožnje bicikla na polju, vožnje bicikla unutra, hodanje ili bilo što drugo od mnogih aktivnosti koje on može da bilježi, on će bilježiti znači sa svojim ugrađenim GPS-om i tek kad dođete kući možete izvršiti prevacivanje te datoteke na aplikaciju koja vam dalje prati sve, sve aktivnosti vaše, tako da je u suštini jedan od rijetkih modela koji je nezavisan od mobitela. To meni strašno odgovara jer u kad god e, radim te neke aktivnosti vani, u suštini ne želim i ne volim da nosim mobitel sa sobom. Do sad sam naravno e, biciklizam, e, kad, kad, kad vozim biciklo, e, koristio mobitel jer bi direktno snimao na Stravu, na program Strava. Druga prednost ovog sata je ta što u stvari može da se poveže na treće aplikacije, odnosno neke druge aplikacije, pa je tako ovaj sat moguće direktno spojiti sa stravom, odnosno onog momenta kad izvršite prebacivanje datoteke od neke svoje aktivnosti na telefon, automatski se može učitati u stravu ili u neki od drugih e, programa koji tamo imaju na, na spisku u aplikaciji. Naravno, e, kao i svaki pametni sat, ovaj mjer je otkucaje srca. Evo tu vidimo e, senzor koji svijetli. Što se tiče aktivnosti, ovdje imate e, trčanje u prirodi, odnosno vani, jel? šetanje, e, bicikliranje vani, trčanje na traci, vožnja bicikla unutra, odnosno na, na onom kućnom biciklu, plivanje u otvorenoj vodi, plivanje u bazenu, elip, eliptični trening na, na, na onim spravama, penjanje, trčanje u prirodi, skijanje, freestyle i još mnogo, mnogo toga može da prati. Automatski prati broj vaših koraka dnevnih, automatski prati, odnosno možete podesti da vam automatski prati uh, puls, odnosno broj otkucaja srca. Uh, aplikacija dalje preuzima te podatke. Ako to postavite da vam aktivno prati, onda može da prati i kvalitet vašeg sna, duboki san i tako dalje i tako dalje. Znači, zaista su ogromne mogućnosti. Ono što je još zanimljivo i što je još dobro kod ovog sata i što je, uh, recimo, za njegovu cjenovnu kategoriju, uh, Dosta, dosta značajno i dosta napredno je to što ovaj sat ima uh, Gorilla 3 glas ekran uh, AMOLED tip. To praktično znači da i u, u najvećim sunčanim danima ste sasvim jasno u mogućnosti da vidite sve podatke na satu. Naravno imate opciju automatskog osvjetljenja, imate opciju ručnog osvjetljenja kao i svaki drugi uređaj. Oj. i zaista je staklo otporno na grebanje, na udarci i tako dalje, što je za jedan sat koji prati aktivnosti u stvari izuzetno korisno. Naravno da će se Pretpostavka je moja da će se dosta koristiti i vani, mada može se koristiti naravno i na treninge u zatvorenom prostoru, i vani kad je sunce, evo recimo ja kad vozim biciklo, pa kad je sunce iza leđa, kad pogledam e, puls ili, ili nešto drugo, ovaj, vrlo je bitno da se to u stvari može vidjeti. Ovaj AMOLED ekran pruža sasvim dovoljno jasnoću u svim uslovima i u svim uglovima prema osvjetljenju. Tu je još naravno i vrijeme i još e, mnogo stvari. E, što se tiče trajanja baterije, Naravno, ona zavisi od toga kako koristite vaš sat. U onim manuelima, u, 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 papirima od sata piše od 10 do 14 dana da može da traje. Ja vjerujem da može, ukoliko isključite ove opcije stalnog praćenja. E, međutim, evo, ja a, ovaj sat koristim već treći dan. Uporno ga maltretiram u smislu da non stop mjeri... E, Puls da non-stop mjeri e, moje, moje hodanje. E, dosta često mu aktiviram ekran. E, ažurirali smo ga u startu i, i, i svakih nekoliko sati e, povezujem ga sa mobitelom da vidim brzinu povezivanja i tako dalje. I još uvijek imam ovaj baterije dovoljno za neka tri dana, što znači da otprilike kad je, kad je aktivan e, sat apsolutno kad sve uključite na njemu ovaj, može izdržati nekih sedam dana što je po meni izuzetno dobro odnosno ja bi bio zadovoljan i da je to recimo nekih pet, pet dana samo da nije svakodnevno e, naravno sad kad se puni mora se skin s ruke ali za neka dva sata ovaj, se napuni baterija do kraja sad se aktivira tako što odmah po paljenju sata kad je, kad je nov dobijete QR kod i a, preko instalirate aplikaciju na telefon i preko te aplikacije radite startno paljenje sata formirajući svoj profil. Unosite osnovne stvari, visinu, težinu, pol i tako dalje. Čime sat je u mogućnosti da počne da vas prati i čime može eventualno neki broj koraka da pretvori u, u, u realne kilometre i tako dalje. Prijatelji sa drugog kanala su testirali heart rate, praćenje pulsa, na profesionalnim aparatima u teretani. Znači, povezali su se na profesionalne aparate, istovremeno su koristili ovaj sat i izuzetno, izuzetno je bio precizan kod mjerenja odnosno imao je samo eventualno decimalne razlike kod praćenja u odnosu na profesionalne aparate barem su tako oni prenijeli svoj test pravilno postavljanje sata to je doista interesantno ali je u suštini i, i, i dosta logično znači pravilno postavljanje sata jeste kad od zgloba odmaknete jedan prst i onda sat dolazi tu kako bi senzor mogao da očitava vaše podatke to je zgodno, recimo, jer evo, ja kad vozim biciklo, onda rukavice idu do ovdje i taman je on do rukavica. Tako pretpostavljam i u teretaniji ako neko koristi rukavice, taman to dođe ili u nekim drugim sportovima. taman to dođe do rukavica, odnosno ne ide ni ispod rukavica, a naravno preko ne može, mora biti na ovaj goloj koži i naravno ne treba biti previše stegnut, ali ne treba biti ni labavo stegnut da hoda, jer ukoliko hoda onda ne može pravilno da očita ovaj pravilno da očita podatke odnosno parametre koje traži. Sat je vodootporan, ali vodootporan u smislu vanjskog i unutrašnjeg plivanja. Kod plivanja je vrlo bitno da se dugme za vraćanje odnosno izlazak iz menija ne pritišće u vodi jer pritiskom na dugme sat e, e, otvara se prostor da voda uđe u sat e, bez obzira što su kolege e, tre testirale ga i na tuširanju i on je nastavio uredno da radi službeno u dokumentima na, na web stranici a piše da nije predviđeno da se tuširate sa satom a plivanje, odnosno otporan je na vodu do 50 metara, tako da u suštini ovaj, mislim da je kod tuširanja više stvar pritiska vode koji dolazi ovaj, zbog, zbog dugmeta koje veže e, konekciju, odnosno na koje možete isključivati meni i tako dalje. U svakom slučaju, tamo već ima predviđen program za praćenje i vanjskog plivanja i plivanja u bazenu, tako da što se tiče plivanja, a, apsolutno je siguran. Neko moje iskustvo u ova tri dana, evo, radio sam dvije ture na biciklu, radio sam sva tri dana hodanje, e, dosta je precizan, možete postaviti svoje golove, odnosno svoje ciljeve. E, nekakav moj cilj u početku je bio standardni 8000 koraka dnevno. E, također sam zadovoljan kako je pratio aktivnost a, biciklizma, odnosno kad uključim kad uključim opciju biciklizam, automatski na ekran dobijem vrijeme trajanja, dobijem dužinu pređenog puta, dobijem heart rate aktivnu, znači non stop prati otkucaje srca i upozorava, ja sam postavio to zbog svojih godina i zbog tamo onih službenih tablica, kako to već ide sa, sa zdravstvene strane, ja sam postavio upozorenje na a, 140 otkucaja pod opterećenjem, tako da onog momenta kad vozim bicikl ili, ili radim, kažem, neku drugu aktivnost, ali testirao sam ga na vožnji bicikla, onog momenta kad broj otkucaja dođe do 140 sat, vibriranjem upozorava da ovaj, je došlo do toga. Također, a, možete uključiti alarme, isto tako vibriranjem, a, i sve ostale ciljeve, naravno javlja putem vibracije inače ovaj sat može da se poveže i sa androidom i sa, e, sa mobitelima na androidu a kao i sa mobitelima na iosu i s te strane je e, zaista e, to pozitivna stvar e, dolazi u bojama ova narkica u raznim bojama uglavnom su jednobojne ali naravno da se može Naći i u raznim bojama, raznim oblicima u raznim a, materijalima izrađeno. E, s tim da ova, ja, ovo, ovo je kao gumena silikonska, e, mislim da zaista odgovara s obzirom da zbog svoje elastičnosti omogućava da sad e, prijanja na ruku taman onako e, kako treba, odnosno da što bolje senzor e, radi na ruci i da što bolje očitava podatke. Eto, to je otprilike ono što sam imao reći. Ako imate nekih pitanja, postavite dole u komentar. Vrlo rado ću odgovoriti ili ako ne znam, testirat ću pa odgovoriti oj, na vaša pitanja. U svakom slučaju, meni se već za par dana pokazao izuzetno koristan, jer u svakom momentu, s obzirom da pijem i odrižnu terapiju, u svakom momentu mogu da pratim otkucaje srca, što je trenutno meni evo, vrlo bitno da o, imam uvida u to stanje također i kod vježbi e, mogu da pratim da, da podesim odgovarajuće opterećenje o, a ne da nagađam je li mi je to već previše ili ne e, S obzirom na cijenu koja se kreće, nekih stotinjak eura i s obzirom na činjenicu da znači ponovit ću dvije veoma bitne stvari ovaj sat ima svoj GPS nije uslov da se povezuje s mobitelom i da koristi GPS mobitela znači dosta je nezavisan u tom smislu može samostalno da se koristi i druga stvar ima AMOLED ekran sa Gorilla Glass 3 staklom što je čak i za neke skuplje modele ovaj, nedostižno odnosno čak neki skuplji modeli imaju lošiji ekran od ovoga koji je zaista ovaj, um, zaista moćan u, u, svim uslovima vidljivosti. Naravno, opet ponavljam, meni najbolje funkcioniše kad se postavi na automatski jer se tada prilagođava izlasku na sunce u hladovini, unutra, vani i tako dalje. S obzirom na njegovu vrijednost koja se na tržištu kreće oko stotinjak eura gore dole, zavisnosti od prodavnice, zavisnosti od trenutne akcije i tako dalje, izuzetno izuzetno je dobar dobar sat prvi od konkurencije definitivno od onog što sam ja pregledao za taj novac u toj klasi ovaj, jer su gps i ekran velike velike prednosti koje baš ni skuplji satovi nemaju i e, eto to je to e, želio sam da vam pokažem svoje iskustvo sa ovim satom vjerujem da na internetu ima e, mnogo videa o ovom i o drugim satovima koji pokazuju preciznije njihovu funkciju i njihove tehničke karakteristike, širinu ekrana, piksele i tako dalje, što je meni u stvari bilo manje bitno. Meni je nekakva funkcija ovog sata e, bila najbitnija, a ispostavilo je se kad sam testirao da je za ono što ja radim i za ono što ja tražim kao povratnu informaciju od ovakvog uređaja, ovaj sat je idealan. Naravno, ne treba za ipak ni cjenovni rang koji je, da, ajmo reći, pristupačan u odnosu na, na, neke skuplje satove, a imamo tu, ponovit ću, evo još jednu, jednu zaista interesantnu činjenicu, imamo jedan super AMOLED ekran, ovaj, sa, sa, sa gorila glas staklom i imamo jedan, E, nezavisan GPS koji omogućava apsolutno e, korištenje ovog sata nezavisno od mobitela i od povezivosti sa mobitelom, osim kad treba da se rastereti sat, odnosno da se datoteka sa aktivnostima prebaci u aplikaciju koja e, savršeno radi što se toga tiče i evo ponovit ću još jednom omogućava i uključenje trećih aplikacija ja sam sat bez problema direktno povezao sa programom Strava i svaki, svako moje bicikliranje, svaka moja tura se automatski, nakon prebacivanja na mobitel, automatski učita i u taj program. To je to za danas. Hvala vam puno. Što se tiče sata moga preporučiti, a me GTS je zaista idealno rješenje za sve te neke, ajmo reći, amaterske pa možda čak i poluprofesionalne preglede, ovaj, Kod, kod tih aktivnosti i na vani e, u zatvorenom ili bilo kako hvala vam puno na gledanju nadam se da ćete jednim supskrajilo lajkom, like e, preporukom drugima podržati naš rad hvala vam puno na svemu i mi se vidimo u idućoj epizodi